Naši gosti su Josip Milanović, glasnogovornik u Centru za mlade Ivan Pavao II. I korisnik start-up poticaja 18-godišnji Matej Živković iz sela Matići pokraj Orašja. Gospodo, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svakog gledateljima. Hvala lijepo. Matej, evo na samome početku, kaži nam kako si došao na ideju da se baviš evo konkretno voćarstvom. Pa to je otprilike od malena ko sam sa mamom i tatom radio, živio i ko sam rastao, onda sve svidio mi se taj posao i vjerovao sam da je fino da smo živjeti od toga i tako nastavio sam s tim. Vi ste upravo, kako smo vidjeli u prilogu, kao naša svestrana Lucija Leovac, dobili start-up poticaj. Možete nam nešto konkretno reći o tome? Na koji način ste se prijavili? Da, pa jasno da za taj projekt čuo preko rodice, ona je išla godinu prije mene i onako, kako je opisala, fino je bilo i zbilja, bilo je odlično, bilo je super. I dobio sam taj start-up poticaj, uložili smo u hladnjaču i eto. Uložili ste u panele za hladnjaču, ako se ne varam, na taj način ćete sačuvati plodove svježima dalje za izvoz. Gdje izvozite povrće, voće? Za sada to jest naš problem trenutni, što je izvoz i trgovina sama, plasman našeg voća, našeg jabuka. Teško je za naći, ali pomalo s vremena mislim da će biti bolje već. Koji su vaši daljnji planovi? Daljnji planovi svakako da se unaprijedimo u našem poslu, da nađemo neko bolje tržište. I naravno da posjetimo još dosta edukacija i naravno napredujemo u poslu. Što ste sve naučili na tim edukacijama? Pa dosta se nauči, zbilja dosta se nauči. Znači od same sadnje voćke do berbe te jabuke i zaštite, baš sve obuhvati. Gospodine Milanović, evo kažete nam koje sve benefite bilježite od prethodnih projekata na kojima ste radili? Pa nekako je meni zadovoljstvo i vidjeti prilog o Luciji, evo s Mateom biti ovdje i razgovarati i dati jeli priliku uopće mladim ljudima iz Bosne i Hercegovine da kažu što to oni radi, kako su se uhvatili u koštac sa vremenom i prilikama za raditi. Dakle, sama činjenica da su se mladi ljudi iz Bosne i Hercegovine usudili pokrenuti neki svoj startup poticaj, dovoljan je benefit, jer govori koliko evo, imamo mladih ljudi koji su spremni raditi, mladih ljudi koji su spremni zasukati rukave i osigurati nekako sebi lijepu sredinu i ugodnu za živjeti bez obzira na kojem dijelu Bosne i Hercegovine žive. Tako da činjenica da smo imali 40 polaznika kroz ovaj projekt, činjenica da su oni redovni svake subote kad najčešće mladi ljudi vole ljenčariti i ostajati kući, oni idu na edukacije, što teorijske, što praktične uče, a samim tim jeli bore se da budu jedan od ovih pet najboljih, kako smo mogli malo prije čuti u prilogu, i osigurati sebi 10.000 KM-ova kako bi pokrenuli svoj startup poticaj, odnosno svoj biznis, pomogli sebi, ali svakako svojim obiteljima, jer znamo kakva je situacija i onda ako nekako ne usmjerimo svoju pažnju i fokus prema mladima, ne možemo nešto očekivati, tako da je ovaj projekt sam po sebi benefit, jer evo nekako otvara, nudi prilike jeli, mladim ljudima da pokažu se. Odlična početna suma za razvoj prvog biznisa svakako, a na koji način evo aplicirati, gdje se prijaviti? Dakle, mi svake godine, evo, dakle u ovom mjesecu počinjemo sa prijavama gdje se mladi ljudi iz Bosne i Hercegovine mogu prijaviti na edukaciju, konkretno dakle 20 njih može samo sudjelovati u jednogodišnjoj edukaciji i ono što je važno znati da svake subote oni posebno jeli koji su iz Sarajeva trebaju se uputiti prema Posavini u mjestu Kornica, evo sudjelovati na ovim edukacijama godinu dana koliko ciklus traje, gdje stvarno imamo uspješnu suradnju sa poduzećem Zorgini, sa srednjom strukovnom školom iz Orašja, gdje evo nam nekako usmjeravaju ovaj teorijski dio i daju priliku da kroz njihove nastavnike stvarno možemo puno toga naučiti, a samim tim kad ste ušli u ovaj uži krug od 20 ljudi, postoji potencijalna šansa da budete jedan od ovih pet za startup poticaj. Zahvaljujući donatorima i nekako našim diktiranjem tih sredstava, mi smo prošle godine uspjeli osigurati i 6 startup poticaja, dakle jedno više u odnosu na predviđeno, što jasno pokazuje jeli, da imamo i mlade ljude koji žele raditi, samo trebamo prepoznati u njima i kvalitet i da ono što oni žele raditi zaista može dati doprinosa i njima, ali i zajednici u kojim žive. Evo, Matej, da li je bilo teško dobiti ovu podršku? Je li konkurencija bila jaka? Pa, može se reći da je bila, ali podršku kao nije bilo teško dobiti. Imao sam podršku na samom početku i od obitelji, i od
prijatelja. Bilo je fino, ne znam, na projektu samom, tako da mislim da nije teško dobiti. Da li vas škola i nastavnici podržavaju? Da, da. Ne može se nikako reći da ne. Podržavaju nas, znači, kroz same te naše projekte dosta bude tu i savjeta i podrška je dosta jaka od njih. Gospodine Milanović, evo kada poradimo mlade iz regije, da li imate saznanja koliko su mladi u našoj zemlji ustrajni u realizaciji projekata? Pa ustrajni jesu čim projekt traje 3 godine i nismo samo mi, dakle i Nadbiskupijski centar za zapošljavanje mladih Ivan Pavao II. Jedina institucija koja nudi priliku mladim ljudima da pokrenu start-up poticaje. Nekako je čudno kad znate da jedna katolička institucija kao što je Centar za mlade, iako ne radimo samo s katolicima, se usmjerava i u radu u poljoprivredi, tako da ljudi se ostanu malo zatečeni kao vi radite u poljoprivredi, projekte poljoprivredne, da. Ali gledajući na mlade u regiji, možemo reći da sigurno imaju više prilika. Ono što nas raduje da evo i mi zajedno i sa našim i partnerima i donatorima možemo iste stvari i slične stvari raditi upravo u Bosni i Hercegovini, davati priliku. Ponovno naglašavam, možda izvuči dosadno, ali moramo govoriti o tim mladim ljudima koji su ostali u Bosni i Hercegovini, fokus staviti na njih jer se previše usmjeravamo na mlade ljude koji su napustili zemlju. Evo i ovaj startup potica i ono što se događa u Bosni i Hercegovini treba biti u fokusu pažnje, tako da hvala vama što koristimo i vaš medij da možemo širiti ove lijepe i pozitivne priče o mladim ljudima u Bosni i Hercegovini, mladim ljudima koji se bave poljoprivredom koja nije toliko atraktivna. Evo, čuli smo kako treba biti podrška roditelja, definitivno, jer sigurno da jedna mlada osoba od 20 godina nema svoje zemljište, da trebaju roditelji ustupiti to zemljište, imati povjerenja u ono što evo Matej sa svojih 20 godina je zaključio da bi dobro bilo njemu, njegovoj obitelji, nekako iskoristiti to zemljište za posao koji su oni u ovom slučaju odredili. Tako da treba nam podrške, treba nam tih povjetaraca da radimo dobre stvari, a kad se usudimo raditi, onda možemo očekivati sjajne rezultate. Matej, da li još postoje neki mladi tvoji vršnjaci koji su se ugledali na tebe i kako cijela lokalna zajednica gleda na tvoj ovaj poziv? Pa ja sam siguran da postoji još. I znam ih koji su ugledali se. Naša zajednica, oni gledaju to sasvim normalno, čak iz kraja iz kojeg ja dolazim. Tu prevladava ratarstvo, poljoprivreda, tako da to je nekako sasvim normalno kako radimo. Gospodine Milanović, kada govorimo o malim sredinama i o edukaciji mladih, one su od velikog značaja za lokalne zajednice iz kojih se dolazi. Možemo li neke sredine ovdje u Bosni i Hercegovini po tome izdvojiti? Pa puno se radi u Posavini. Nažalost, nema toliko mladih ljudi, ali oni koji su ostali tamo, dakle, imaju zaista priliku raditi. Evo, mi smo nekako pokrenuli i regionalni ured Centra za mlade u Posavini i naravno tu moram naglasiti i Srednjobosansku županiju koja je jako aktivna. Evo, dakle, to područje Kiseljak, Busovača, Travnik je jako aktivno. I stvarno je jako značajno raditi u tim malim sredinama jer je vrlo logično da mladi ljudi koji su u nekako urbanim sredinama Mostar, Banja Luka, Tuzla, Zenica, Sarajevo imaju više prilika i često se znamo upitati što je s onim mladima iz Kreševa, iz Bugojna koji nemaju toliko prilika. Tako da mi jesmo jedan nadbiskupijski centar sa sjedištem u Sarajevu, ali fokus našeg rada su upravo te male sredine, sredine koje ne nude toliko prilika mladima, a evo mi nekako smo tu da započnemo kreirati jedne lijepe stvari, a onda ostavljamo mladima svakako da nastave ono što smo mi započeli. Matej, mnogi mladi ne vide perspektivu ostanka u ovoj zemlji. Da li ćeš ti ostati i koju poruku ćemo im poslati evo danas? Naravno da ću ostati. Ostati sve dok mogu. Poruku koju bi im poslao da ostanu ovdje, jer ova naša zemlja ima zbilja puno, puno bogatstva koji su neiskorišteni i koji se treba iskoristiti. Neka potraže u našoj zemlji ovdje neki posao, nešto, ima izlaza, nek se potrude. Upravo tako, ostanite sa nama. U nastavku predstavljamo župu u Posavini, bogatu izborom duhovnih zvanja. Fenomen brojnih svećenika i časnih sestara iz ovog malog mjesta nije samo neobičan za Bosnu i Hercegovinu, već i za čitavu katoličku crkvu. Ovo su Vidovice u Posavini. Ratna dešavanja i elementarne nepogode doveli su do velikog iseljavanja iz ovog kraja i odvajanja dijela vjernika u novoosnovanu župu Kopanice.
Interesantno je da od sadašnjih 747 vjernika u župi, svaki deseti ima duhovno zvanje. Rukovode se osnovnim vjerskim i ljudskim načelima, dobrotom i humanosti koja pokreće svijet. Župa Vidovica je najpoznatija zapravo kod nas upravo po tome po velikom broju duhovnih zvanja. Meni, koliko je poznato, ima samo još jedna župa u Hrvatskoj koja ima veći broj zvanja. Diljem čitavog svijeta rasulo se i danas je aktivno 74 svećenika i časne sestre koji su rođeni u ovoj župi. Neki od najpoznatijih su kotorski biskup Monsignor Ilija Janjić, te naš Ivo Tomašević, glavni tajnik biskupske konferencije BiH, koji nesebično, gdje god ide, širi mir, ljubav i nadu za čovjeka, uvijek se rado vraća u svoje rodno mjesto i kaže. Rodno mjesto je mjesto jedno, jedino. Dakle, i to ja bih rekao da je za nas i za mene osobno, vjerujem za svakoga, to posebno mjesto, zato što je Bog u svom promislu preko naših roditelja izabrao da od cijeloga kugle zemaljske da se čovjek rodi upravo u tome mjestu. Interesantno je da su životni pozivi ljudi iz ovoga kraja djelovanje u okviru Katoličkoj crkve u Bosni i Hercegovini, ali ima ih i u gotovo svim redovima svećenika i časnih sestara. Ovdje je zanimljivo da je među nama duhovnim zvanjima da nismo otišli samo kad je riječ o svećenicima među dijecezanske svećenike, dakle, nego i ima i svećenika Franjevaca, imamo jeli, Dominikanca koji je tada bila jedna župa, sad je to župa Kopanice, imamo sada Isovca, imao je upravo prošle godine mladu misiju, dakle imamo u različitim zvanjima, pogotovo kada je riječ o časnim sestrama, dakle ima gotovo u svim ili u različitim provincijama. Ja sam do prošle godine bio najmlađi i po ređenju, svakako te godine se nas trojica redila i poslije toga je bilo još jedno ređenje, ali se redio jedan Karmeličanin koji je stariji od mene po godinama, tako da je da sam bio dugo godina najmlađi svećenik odavde. Kao voditelj pastoralnog centra za mlade, velečasni Šimo nastoji mladima otvoriti perspektivu u zemlji. Kaže da ako ne troše preko mogućnosti i ako su odgovorni za svoja djela, mogu mijenjati svijet na bolje i doprinositi razvoj svoje zemlje. Za dalji napredak zemlje poručuje. Bosna i Hercegovina uvijek nešto gubi kada mladi ljudi odavde odlaze. Gubi jednu osobu koja može doprinijeti razvoju, razvitku i sela i naroda i Katoličke crkve i Bosne i Hercegovine. Tolerancija je sastavni dio BiH tradicije i ovi je ljudi njeguju savjesno i odgovorno. Otvoreni su prema drugima i drugačijima, kao i jedinstvu različitosti na kojem naša zemlja raste i razvija se stotinama godina. A želimo se otvoriti uvijek prema drugima i živeći i radeći s drugima i drugačijima, ostvarivati i pomoći da se svi ovdje dobro osjećamo. Također poručuju da se ovdje može živjeti od rada i da je poljoprivreda veliki potencijal za razvoj zemlje. Ja sam jednom skoro bio kod kuće i ispred svoje kuće vidio kikiriki stoji. Bilo je sunčano, bilo je ljeto. Ja pitam mamu što je to, kaže ona, dijete, ja pokušala kikiriki i uspio. Znači čak i kikiriki uspjeva ovdje. Naravno da je žalosno vidjeti da ljudi odavde iz ove plodne ravnice odlaze da negdje drugdje traže svoju sreću i svoj život. Za kraj naše priče iz Vidovica poruka mještanima da gdje god ih put vodi iz ovoga kraja, oni nose saznanje gdje im je ostao korijen. A svatko tko ne iščupa korijen može se nadati plodovima i blagostanju. Vraćamo se našim gostima. Matej, kaže nam, da li ste ikada posjetili centar za mlade Ivan Pavao II? Da, posjetili smo ga prošle godine kada je bio, tako reći, rođendan. I zbilja sam se iznenadio da nisam čak ni vjerovao da ima tako centar, da tako dobro djeluje, jel, da na mlade, tako reći, zdravo djeluje. Ima toliko dobrih programa. Gospodine Milanović, što se sve može naučiti evo u centru? Pa veliki broj projekata i aktivnosti. Govorimo o 40 projekata i aktivnosti gdje 10.000 mladih ljudi kroz jednu godinu uspije proći kroz ono što mi radimo. Dakle, tu su projekti na polju prevencije ovisnosti kod mladih, razvijanju međureligijskog dijaloga, mira, pomirenja. Radimo sa djecom bez roditeljskog staranja. Evo, promoviramo sport kao jedan vid prevencije. Educiramo mladi da budu nekako nositelji društvenih promjena u lokalnim zajednicama. Radimo sa djecom bez roditeljskog staranja. Radimo na razvijanju ekologije. Dakle, je stvarno jedan veliki i širok spektar. Evo, ovo što mi je zaista drago čuti, da djelujemo zdravo na mlade ljude. Samim tim što iz godine u godinu se taj broj povećava, jasno ukazuje koliko dobre i kvalitetne stvari radimo. A mislim da nam je kruna našeg uspjeha bio i posjet Pape Franje pre nekoliko godina upravo u našim prostorijama, što nam je bilo jasno da smo na dobro
dobrom tragu i da evo uspijevamo zapaliti taj plamen i volje i želje kod mladih ljudi koji u njima tinja i daje jednu lijepu i pozitivnu svjetlost svakako. Koji su naredni planovi? Naredni planovi su da ostanemo raditi u onom što dobro radimo, jer se to jasno pokazalo, jer naši projekti iz godine u godinu se i povećavaju, posebno na polju prevencije ovisnosti kod mladih. Radimo velika istraživanja gdje ispitujemo potrebe mladih s terena i upravo odgovaramo na ono što su oni rekli kroz anketne upitnike. Evo, želimo podsvijestiti mladim ljudima koliko imamo prilika, želimo dati priliku mladim ljudima da nekako uzmu stvari u svoje ruke, učine ovaj svijet ljepšim, bilo da je riječ o nekim volonterskim projektima koji su samo jedna ulaznica za način da budu konkurentni na tržištu rada. Ono što nam je sad pozitivno i što je nekako dobilo medijsku pažnju jeste i program zapošljavanja osoba sa invaliditetom, kampanja koja je u tijeku, tako da evo zaista nekako širok spektar, usuđujemo se raditi sa svim uzrasnim kategorijama, ulazimo u pore društva koje možda i neke državne institucije to ne rade, ali se iskustvo pokazalo jako dobrim, tako da ćemo ostati ustrajni onome što radimo. Zaista projekti koji su hvale vrijedni i mnogo sreće u daljnjem radu. A Mateja ćemo još za sami kraj upitati kako će provesti dan ovdje u Sarajevu s obzirom na to, evo, tek ste drugi put u Sarajevu, pa što očekujete? Pa malo ćemo prošetati, vidjeti, upoznat malo Sarajevo koliko možemo. I uživate ljepotu na Sarajevu. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala vam na pozivu.